Dobrodošli u Pozitivno. Vjerovali ili ne, u grubinama pokraj Imotskoga živi kiparska, slikarska, glazbena i profesorska obitelj. A sa tim kreativcima družio se naš Branko Dobrota. Pod rukama Ljube Žužula umirovljenog službenika i kameni pjeva iz Veći. On je, kažu, prvo samouko kameloklesarsko umjetničko ime Imotske krajine. Svi su njegovi kipovi rukom izrađeni i onda u središtu tog kamenitog Disneylanda, glavom, brkovima i s prepoznatljivom kapom na glavi, veliki je kameni kip legendarnog kikaša. U obitelji Žužul umjetnost je upisana od davnih dana. Pradjed mi je bio jedan vrstan umjetnik, čak je radio crkvu u Imotskome, glavne one rozete i one najglavnije stvari radio moj pradjed. Pa djed, pa otac, pa sada ja, moja braća, svi smo umjetnici i sad sinovi. Vi se bavite kamenom, skulpturama u metalu, slikate, malo mi ispričajte o tom. Strano mi nije, svi materijali su mi dragocijeni. A u kamenu sam se našao zato što živim u kamenu. I zapravo kamen mi je najjeftiniji jer ga imam tu u bazi, a sve ostalo mi je skupo i nemoguće, nije dostižno plaća i penzija i takve stvari. Moja obitelj je petero radnika, ja ću tako predstaviti. Ono što otac nije spomenuo, a što je njegovo po meni najveće umjetničko djelo, to je naša obiteljska kuća. 40 godina je on gradi maltene sam od početka. Treba svakako spomenuti mamu. Niko je ne spominje jer nije umjetnica na onaj način na koji su ostali članovi obitelji. Međutim, ona je odradila fizički dio, tako da nitko nije pošteđen. I onda smo, naravno, odrastajući ja i brat, preuzeli i počeli raditi skupa s ocem i danas radimo svi skupa. Tako da je to 40 godina otac, mi jedno zadnjih 20, tako da smo svaki dan u poslu. Kakve su Grubine mjesto ili selo? Pa to je zanimljivo pitanje jer Grubine su vrlo specifično selo, jeli? Zato što na jednom vrlo malom prostoru, i to nije velik broj stanovnika, jeli? Cijelo selo ima nešto manje od 1000 stanovnika, ali među tih 1000 stanovnika je jako puno, reći ću tako, zanimljivih likova. Jeli? Ljudi koji se bave umjetnošću na ovaj ili na onaj način, tako da kad biste se malo prošetali selom, vidjeli biste nešto što ne biste očekivali. Vidjeli biste ljude koji očekujete u nekim većim sredinama i ljudi zapravo imaju predrasude. Jeli? Naravno, kad pričaju o bilo kojem ruralnom dijelu Dalmacije, a pogotovo u Imotskoj krajini. Tako da ovdje žive stvarno neki jako zanimljivi, jako vrijedni, jako sposobni ljudi, jeli? I talentirani. Čime se sve vaša obitelj bavi? ne znam odakle bi počeo. Mi se stvarno bavimo, evo otac je spomenio razne materijale, i ja i brat i otac radimo zapravo sa svim materijalima, samo u neke materijale se upustiš, u neke ne. Što se tiče mene i brata, mi crtamo više tehnikom olovke, otac slika sa uljem, to jest uljenim bojama. Otac više radi s kamenom, ja i brat manje. Između ostalog, što se tiče same umjetnosti, mi sviramo, ja i brat isto sviramo gitaru, jedan i drugi. Ništa profesionalno, ništa, ali eto, opet hobi, neki naš, također bez presinga. Prva ženska glava obitelji Žužul jednom je za rođendanski poklon od muža dobila mješalicu za beton. Danas u ozbiljnoj obiteljskoj biblioteci s čak 10.000 naslova, majka Žužul može s ponosom poslušati kako zvuče njezini vrijedni sinovi. Putuje tamo
Janjevci su stara hrvatska dijaspora. Mnogi su rodno mjesto napustili zbog ratnih ili nekih drugih razloga i vraćaju mu se samo u mislima. Sestra Marija Karla vratila mu se u stvarnosti i evo priloga Bože vodopije. Srce Janjeva župna je crkva Svetog Nikole. Uz župnika Don Mateja Palića o vjernicima skrbe i dvije sestre Svetog križa, Gnezina Majdančić i Marija Karla Ivanović, inače rođena Janjevka. Raznovrstan je apostolat, nama puno ljudi dolaze. Evo, nastojimo onako sve primiti, ugostiti, tako da vrata se nikad ne zaključavaju u Janjevu. Janjevo je 15 km udaljeno od glavnog kosovskog grada Prištine, a nalazi se na oko 600 metara nadmorske visine, sa svih strana okruženo planinama. Pristup mu je moguć samo ovom cestom sa južne strane preko uskog prijevoja zvanog Žabica. Tom cestom je pod kraj 20. stoljeća Janjevo napustilo više od 4000 tamošnjih Hrvata, iza kojih je ostalo oko 600 zatvorenih kuća. Ja sam sa 6 godina, znači 92. Meni je to onako ostalo prvo što se onako što mi je neka ružnu emociju, to bilo kad su nam prvi rođaci kuća pored kuće kad su otišli, Rok i Vlaho. Ja sam onako s njima odrasla i tako, i ubrzo nakon njih smo i mi otišli za Hrvatsku i sjećam se da je to je bilo u 8. mjesecu, vruće, da smo putovali kroz Bugarsku, Mađarsku da bi došli do Zagreba i onda smo se doselili u Repušnicu najprije, nakon toga u Kistanje. Od 91. kada sam ja blagoslovio prvi puta kuće, 90. sam zaređen i došao ovdje u službi kapelana. 4551 hrvatska duša je bila ovdje, a evo sada je ostalo još 160, znači možete misliti koliko je broj smanjen i kako je to meni koji od tada služim ovdje. Znači tada smo bili 3 svećenika, 5 časnih sestara, a sada sam već dugo godina sam i 2 časne sestre, pa da evo zajedno još možemo, koliko možemo, koliko imamo snage, ovo stado sačuvati u vjeri, pobožnosti, poštenju i časti. Sebe onako nikad nisam nekako zamišljala kao časnu sestru, ali sam uvijek se pitala što Bog hoće sa mnom, koji su planovi Božji sa mnom, zašto mene Bog stvorio. Ja sam mislila da se to svi pitaju. Kad bi ja pričala s mojim prijateljicama, ja kažem, pa vi razmišljate o tome. Ko, daj more, što kompliciraš, pa normalno živiš, ne, ono, padne ti na pamet, ali ti to onako baš tupiš i tako. Tako da je meni to, ono, ja mislila svi to razmišljaju. Inače sam onako htjela biti policajka i tako dalje, ne znam, u vojsci. I bavila sam se sportom, rukomet sam trenirala dugo godina. I sjećam se kad je počeo taj negdje klica poziva, imali smo vjeronauk za mlade. I naš, taj je bio kapelan Don Ivan, je pitao, kaže, ajde neka digne ruku ko moli 15 minuta u danu. Ja se razmišljam, pa ne mogu dići ruku, pa ja ne molim 15 minuta u danu. O, hoće naš, tako. I meni to bilo onako poražavajuće. On je stavio križ na stol i rekao je, evo vidite, mi 15 minuta, to je 1% od 24 sata, ne dajemo svom Bogu koji je umro za nas. I meni to bilo onako strašno, čovječe, koja mi neko onako šamarčinu pljusnuo dobro. Tako sam počela u stvari ulaziti u duhovni život, čitajući Sveto pismo, otići u prirodu, razmatrajući, moliti krunicu. Hoću svaki dan ići na misu i to bi ja došla pola sata prije mise, onako u jednoj tišini. I tu sam vidjela da me taj duhovni svijet, duhovni mir puno više usrećuje nego ovo. A imala sam sve auto, svoj posao, proizvodnju suvenira od kamena u Kistanju, ja i brat smo to vodili. Ali mi je Bog stvarno na sve načine pokazivao, a trebam te, trebam tvoje ruke, trebam tebe kao sestru. I evo, i pozvao me baš kod sestara Svetoga križa u Đakovo i onda evo iz Dalmacije, iz Dalmatinske zagore u Đakovo, gdje nikad nisam bila, u Slavoniju. A zatim u Janjevo. Dolazila je Marija Karla tu volontirati, a onda su njoj rodila želje za povratkom. Dugo je, kaže, molila na tu nakanu i konačno, eto je među svojima. Janjevo ima jedan svoj duh. To ja znam reći. I mi koji smo se odselili u Hrvatsku, ko da smo ga pomalo izgubili. Tu jednu otvorenost jedni za druge, jedno zajedništvo i te neke vrijednosti koje oni još ovdje drže. Žive dosta skromno, ali te jedne ljudske vrijednosti, kršćanske, su im baš onako na prvom mjestu. Živimo normalno. Evo, normalno, kažem, malo drugačiji uvjeti, malo teži, nema vode, struje i tako kad nestane. Mi možemo sebi priuštiti agregat. Možemo, puno ljudi ne može, ali mi ne želimo. Kad nestane struje,
kod njih, nek budemo i mi u mraku, da budemo jedno s njima. Kad gledam ove ruševine i tako malo je naših Hrvata ostalo i baš to onako pokušavamo i vratiti jednu nadu. Ja im uvijek naglašavam, evo vi ste ti čuvari Janjeva, vi ste tu ostali i naše groblje i grobovi naših predaka smo tu, vi ste čuvari Janjeva. Ako su preostali Hrvati u Janjevu čuvari toga mjesta, a jesu, onda su njihove časne sestre sa svojim župnikom janjevački anđeli čuvari. Naš gost je župnik u župi Svete Barbare u zagrebačkoj bolnici Rebro, velečasni Zdenko Perija. Župa se nalazi u krugu bolnice. Kako je nastala ova župa? Ova župa nastala je gradnjom bolnice koju je gradila nadbiskupija Zagrebačka i pravoslavni kaptol zajedno s tadašnjim državnim vlastima, 50% dioničar je crkva i kaptol. 1942. 13. travnja je otvorena, odnosno osnovata župa Svete Barbare u krugu bolnice Rebro. Tada je bolnica Rebro bila u potpunosti izvan grada. 1942. godine bilježimo preko 800 krštenja, tako da je prvi župnik dobio čak i kapelana koji mi je pomagao u vrijeme rata ovdje u bolnici kao duhovnik. Vaša župa je ipak specifična. Koliko je drugačija od drugih? Specifično je u tome što je drugačija zato što nemamo takozvanih stalnih vjernika. Dnevno u krugu bolnice od ponedjeljka do petka između 12 i 15 tisuća, ja bih rekao, posjetitelja. Od toga je uvijek preko 1000 ležećih mjesta plus osoblje koje radi. I to je ta specifičnost. Dakle, nemamo stalnih vjernika na teritoriju jedne župe, nego su vjernici u prolazu. Znači, župljani su oni koji su vjernici kao bolesnici, oni kao vjernici koji rade ovdje i oni koji dolaze svojima ovdje u bolnicu. Ali imate i krštenja i vjenčanja? Uvijek. Krštenja su najčešće u inkubatoru i najčešće kod bolesne djece, a vjenčanje je rijeđi slučaj, ali imamo. Ima ljudi koji se žele vjenčati iz bilo kojeg razloga ovdje ili imamo ljudi koji je to pred smrt, a ja bih rekao kad su akutno bolesni, dakle nisu se stigli nekad u svom životu vjenčati ili nije bilo uvjeta pa su se stekli uvjeti i onda me zamoli i ja svakako vjenčam te ljude. Vi ste bolnički kapelan. Što bolesnima i umirućima znači prisustvo svećenika? Pa ja bih rekao sada osobito na iskustvu mene koji sam boravio već gotovo 5 mjeseci u bolnici, da je ne samo svećenik, ja bih rekao Isus Krist koji se nosi po rukama svećenika jedino ono što je potrebno i jedino ono što je bitno, naravno, uz liječenje, liječničku, medicinsku i sestrinsku pomoć. I ja kažem uvijek kolegama liječnicima i sestrama, vi ste produžene ruke Kristove prema bolesnome čovjeku. Već ste nešto rekli, ali koliko se nadopunjuju zdravstveni djelatnici i svećenik? Kroz mojih već 28 godina koliko sam na Rebru, razvili smo jedan izuzetan dobar i izuzetno kvalitetan odnos. Nadopunjujemo se u tome što su osoblje bolnice vrlo odgovorni prema bolesnima i odgovorni prema onima koji trebaju svećenika, duhovnika za sakramente. I ta suradnja je na visokom nivou. U zadnjih 5 mjeseci nisam funkcionirao zbog svoje bolesti. Mijenjali su me kolege svećenici sa Jordanovca, braća Isusovci. Nikada nitko nije zvao sa odjela, a da se nismo odazvali. Dakle, ta suradnja, odjel, župni ured, župnik ili svećenik koji će doći bolesnicima je na visokom nivou. Je li bilo obraćenja u tim najtežim trenucima? Bilo je. Moje osobno iskustvo koje mi je povjerio pokojni doktor Nino Pirker, njegova obraćenička smrt, ja bih rekao tako, 2 mjeseca
prije nego što će umrijeti, pozvao me da ga krstim, da obavim sakramente i preminuo je. I rekao mi je, evo ovo moje svjedočanstvo, moga obraćenja, neka da ga uvijek posvjedočim, osobito njegovim prijateljima. Rekao mi je ovako, ja sam odgojen obitelji, kako sam odgojen, nisam bio kršten, ali sam duboko uvijek osjećao prisutnost Boga u svom životu, a sada ga želim i primiti u svoj život. To je jedno iskustvo koje je ostalo na meni dubokog traga. Jeste li svjedočili nekim čudima? Jesam. Bilo je više tih ozdravljenja i ja bih rekao čudesa. Ono što mi je najviše ostalo u sjećanju jeste jedna majka iz Požege, Požeške kotlune. Nisam siguran, 4-5 djece. Zadnja trudnoća jednostavno je niti iz nerazumljivih razloga pala je u komu. Bila je ovdje kod nas i porodili su carskim rezom dijete. Zbog liječenja svi smo mislili da to dijete neće preživjeti ili da će ostati posljedica bolesti. Međutim, mi smo odavde dan uoči Stepinčeva organizirali hodočašće sa jednim autobusom Stepincu u Krašić i posebno smo molili za nakan toga djeteta. Evo, hvala dragom Bogu, dijete živi, raste i razvija se. Svi pripisujemo to čudo ozdravljenja zagovoru blaženog Alojzija Stepinca. Bilo je još dakle tih, ja bih rekao, znamenja čudesa, ali ne bih sad htio puno o tome da nam ne uzima vrijeme. I vi osobno ste se suočili sa bolešću. Koliko vam to vaše iskustvo rada s bolesnicima sada znači i daje snagu? Pa moja bolest, osobito ova posljednja, na poseban način mi je bio najteži period bolesti dok sam ovdje u bolnici. U potpunosti sa svojom bolešću ulazim u bit patnje i mogu pristupiti svakome bolesniku da duboko suosjetim sa njim taj trenutak patnje i boli. I sama Božja providnost me nadahne da im pošaljem riječi utjehe. Takvih iskustava imam jako puno, gdje se ljudi nakon bolesti znaju zahvaliti, znaju doći. Evo, neki dan su bili ljudi prije 7 su bili tu i to je, kaže, neodvojivo iskustvo koliko sam ih ja pomogao. Ja samo upućujem na križ i kažem, pogledajte gore i samo se njemu zahvalite. Kao što se ja ovog trenutka mogu zahvaliti Bogu da mi je ponovno podario priliku za život. Što možete poručiti bolesnicima, ali i svima ostalima koji nas gledaju? Bolesnima i svima ostalima koji su u bolnici i oko bolnice je poruka da je Krist svojom mukom, smrću i uskrsnućem darovao svako rješenje čovjeku. Svojom mukom u potpunosti nas je otkupio od svake muke i nema te muke koju on nije podnio ili ponio za nas. I zato i mi ovu svoju malu ljudsku muku nastojimo se obličiti muci Isusovoj vjerom. On je za nas sebe darovao. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama i svim gledateljima Hrvatske radiotelevizije i emisije Pozitivno. Voli se kreativno izražavati u drvetu, a kako voli kuhati, posebno voli izrađivati daske za rezanje. A što još voli raditi, to zna naša Paula Poljak Morandini. Prije 6 nije ni sanjao da će uskoro provoditi dane zaneseno oblikujući predmete od drva. Istraživanje drvodjeljstva preraslo je u Lovrin poziv, nakon što je maturirao u matematičkoj gimnaziji, studirao i onda se dogodio preokret. Studirao sam kreativistiku na Filozofskom fakultetu i to se vuklo, staroslavenski i ostali predmeti. I nekak sam mislil da treba mi neke da ja mogu s rukama napraviti, da mogu na kraju dana to uhvatiti u ruke i reći to sam ja napravil, da me onak baš ispuni kak spada. I to je bilo drvo. Kupio sam mali banzek i napravil električnu gitaru u spavajućoj sobi.
među skriptama na stolu, spavalo u piljevini. U 3 godine selio se 5 puta, a tek posljednja radionica u sklopu Varaždinskog rezervata, kaže, najbolje je do sad. Uz najrazličitije vrste drva, svakovrsne alate, tu je njegov cjelodnevni boravak. Drvo je pravi stvaralački medij. Ima jako dobar miris, jako dobar, mislim da se svi sjećaju mirisa drva i vidim kad mi ljudi dođu u radionu kak tu lepo miriši, a onda tek na razgovor. I nekak osjećam da ga mogu manipulirati njim, odnosno obraditi po svojoj želji i uvijek je 50% moj rada, 50% priroda drva, kaj je lepo da uvijek ne vrem o svemu odlučiti, a ispadne dobro. Isprva je radio s domaćim javorom, hrastom, orahom, čijom je raznolikošću oduševljen. Voli obrađivati istarsku žutu murvu, bademe i masline, ukupno 30 vrsta iz cijeloga svijeta. Omiljeno mu je indonežansko purpurno srce. Lovro izrađuje različite predmete, kućice za festivale, stolove, stoliće na postolju od starih šivaćih mašina, štafelaje, komode, instalacije. Budući da voli kuhati, kreira kuhače, a posebno uživa u daskama za rezanje. Prvo se skuplja drvo sa 100 strana svijeta, mora biti suho i stabilno. Onda ga uskladištim u svojem skladištu da se stabilizira sa temperaturom i vlagom u ovoj klimi. Pa kreće piljenje, blanjanje, rezanje na mjere. Igra je to kombiniranja različitih vrsta i oblika. Kreće zatim lijepljenje, fina obrada i brušenje, močenje pa brušenje do željene teksture. Premazuje ih zatim smjesom od pčelinjeg voska i mineralnim uljem za dugovječnost. Često iskoristim neki komad drva koji je sam po sebi. U principu bi bilo šteta intervenirati na prirodnom obliku ponekad. Budući da uz daske logično pristaju noževi, godinu dana već surađuje s kovačem Ivanom iz Koprivnice. On redovito stiže u Lovrinu radionicu pa zajedno smišljaju nove predmete. Radimo nekakve komplete, znači drške sa daskom, da su u kompletu, znači da je drška od noža od jasena, tak bude bila i daska od jasena ili budemo dogovorili nekakvu kombinaciju toga, tak da sad surađujemo već godinu dana i super nam ide. Nastaju tako lijepi noževi čudesnih držaka. Iako su oni Ivanova primarna djelatnost, počeo je kovati nakit, suvenire, trofeje i svjećnjake. Podupiramo jedan drugoga, jedan drugog guramo u svakodnevnom i radu i životu, tako da nam je to nekaj krucijalno kaj trebamo mi raditi svaki dan da bi opstali, da bi se širili. Poseban je dio prostora posvećen gitarama. Lovro trenutačno modificira jedno od glazbala. Ljubav prema sviranju starija je od drvodjeljstva. Glazba ima veliku ulogu u tome jer kontrolira moju podsvijest u obradi tog drva i kako se ja osjećam kad prenosim na taj komad drva. To sve na kraju se vidi kakav je ishod i kakav je bio proces. Imam bend, snimamo album, imamo svoje stvari, nekakav alternativni rok, ali ima svega, stvarno svega. U međuvremenu je kreativni roker Lovro završio Akademiju za poduzetništvo, otvorio tvrtku. Kupci ga najčešće nalaze po dobrom glasu, ponekad putem društvenih mreža. Oduševljen iskustvom predstavljanja na sajmu kreativnici, obećaje kako ga sigurno možemo pronaći na sljedećem Špancirfestu. Ona je pjesnikinja, fotografkinja i glazbenica, a voli se baviti i novinarstvom. Zato sada idemo vidjeti koga je to susreo naš Josip Stantić. I sad klapim one lipe riči što komašak na dlan su mi pale. Iz njih rastu i Dunav i zvizde na lugavom putu što su sjale. I sad klapim, jedna je od 30 neobjavljenih pjesama Nele Skenderović, glazbenice, pjesnikinje, glazbene pedagoginje, novinarke, diplomirane agronomke. Kao većina umjetničkih duša u ovome kraju, i ona je poticaj i inspiraciju pronalazila u tradiciji i mentalitetu bunjevačkih Hrvata Sjeverne Bačke. Tu sam išla u školu, evo pored crkve i osnovna škola. Dakle, to je jedan milje
Subotičani znaju kad kažu Ker, to je jedan eto dio grada gdje su uglavnom Bunjevci, Hrvati. Sad je već malo druga situacija, ali sad se to promijenilo. Dakle, to jeste neko ishodište u tom svemu, u svemu tome što Milje sam nosi, što znači. Dakle, jedan, iz toga sam potekla i to mi je nekako i drago. I drago mi je da sam još uvijek u ovom naselju, da tu živim. Nakon osnovne i srednje te niže glazbene škole u rodnoj Subotici, Nela Skenderović studirala je agronomiju u Zagrebu. Paralelno je pratila studij crkvene glazbe, koja je bila preokupacija i kada se vratila u rodni kraj. Bila je članica poznatog subotičkog tamburaškog orkestra, vodila je crkveni zbor, a onda, kaže, ulazi i u svijet pisane riječi. Jedan od većih izazova za sve to je bio festival Bunjevački pisama, koji me je ponukao i da pravim glazbu, ali onda sam nekako bila najsigurnija da ja napravim svoj tekst. Eto, imala sam i tu potrebu. Znači, i pjesništvo moje što radim i glazbeni dio počinju negde iznutra, od neke vatre koja počinje, znači neke potrebe da se nešto izrazi i onda se tu obliče, evo, može biti na različite načine. Tijekom 90-ih radila je za hrvatski dvotjednik Žig, a zapažena je i kao vrijedna glazbena pedagoginja u selima Tavankut i Đurđin, nedaleko od Subotice. Ja sviram tamburicu i da mi dobro. Trenira me Nela Skenderović i mislim da ću za par godina završiti u orkestru. Njezini doprinosi suvremenoj umjetničkoj sceni bunjevačkih Hrvata u Bačkoj posebno se cijene u književnom teatarskom kružoku, čiji je vrijedni član više godina. Da, znači, u književno-teatarskom kružoku Nela ima jednu zaista posebnu ulogu, a to je da je Nela zadužena za glazbeni odabir i aranžman za naše predstave koje radimo. Ali bez obzira na to, to jeste naslovno neka njena funkcija, ali svakako da kada se okuplja, razgovara o književnosti, a tu je Nela na svom terenu. Dio sam hrvatske scene, naravno, ovdje u Subotici, tako sebe smatram i tako mislim da će uvijek biti. Pa mogu reći, ima. Ta scena jeste bogata, ali ono što vidim da je nedostatak, meni što osobno fali, jedan doticaj sa suvremenim trendovima. Dakle, toga vrlo teško se to negdje porađa, vrlo teško ljudi nalaze neku vezu sa tim suvremenim trendovima. Taj neki doticaj sa suvremenošću, to mi fali. Mislim da je to, treba više to biti. Nela Skenderović okušala se i u fotografiranju, što je iskoristila i u svom novinarskom radu, surađujući s Radio Suboticom, tjednikom Hrvatska riječ i Radio Marijom. Poštovani gledatelji, evo jedne misli za kraj. Bog ti nije obećao kako će ti biti sve lako u životu, ali ti je obećao kako s njim možeš sve postići. A vi dalje budite uz nas, potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.